A bit će čovjeku uskraćeno uslišavanje dove ako konzumira haram. Kako došlo od Ebu Urejde kod muslima, čovjek, kaže, putuje dugo, raščupan, uprašen, pruža svoje ruke prema nebu, gospodaru, kaže, a njegovo piće haram, njegova hrana haram, njegova odjeća haram. Hrani se haramom, kaže, pa kako da mu bude uslišano? Ovo pa kako da mu bude uslišano, to ukazuje na tešku mogućnost da će to biti čovjek uslišan. Ta upitna forma je došla tu ciljano. Pa kako da mu bude? Na osnovu čega živ bio? Kad je sve haram. Jer da bi se uzvišeni Allah odazvao robu, kažu neki učenjaci, imaju šartovi. Neki se šartovi tiču čovjeka koji dovi, onoga koji dovi, a neki se tiču dove i onoga što čovjek traži od gospodara azza wa džel. A nekad i dove same. Onoga koji dovi i dove, forme dove i onoga što traži. Pa da bi čovjek dovio, treba doviti, da bi bila njegov uvjet da bio ispunjen s te strane, da zna da je uzvišeni Allah azza wa džel taj koji daje i taj koji prima dove. I da dovi sa nijetom, znači iskreno, i da mu srce bude prisutno, jer uzvišeni Allah se la istajibu du'an min kalbi gafilin lahin. Allah se ne odaziva dovi onoga koji dovi, a čije srce u gafletu, u nemaru. Tako je došlo od Isusa kod Tirmizije, od Ebu Urejde, i došlo je kod imama Ahmeda od Ibn Amra sa dobrim lancem prenosilaca, kako kažu jedna skupina učenjaka. I da čovjek izbjegava harame i da mu ne dosadi dova. I da ono što traži da bude to od dozvoljenih stvari. Kako došlo u hadisu, malem jed'u bi ism eukatijati rahim. Da ne traži, da ne dovi ono što je grijeh ili šta? Kidanje rodbinskih veza. Pa je ovdje grijeh općenito, a kidanje rodbinskih veza, to je odnos među ljudima, ukazuje na taj odnos među ljudima da bude. Kaže Sehalibnu Abdelahet Usteri, kaže, dova ima 7 uvjeta, kaže, skrušenost, strah, nada, konstantnost, kontinuitet, znači u toj dovi, poniznost, sveobuhvatnost dove i da jede čovjek samo halal. A Ibn Atai je govorio da dova ima svoje osnove i svoje krila i svoja vremena i svoje povode. Pa kaže, kada je na jakim osnovama biva čvrsta, a kada ima krila poletjeće u nebo. A kada je u pravo vrijeme bit će uspješna, a kada ispuni svoje povode i uvjete svoje povode bit će uslišana. Naravno, ovo je ovako složeno, znači u osnovi znači ovo ima svoje mjesto da dova mora ima znači nekakve preduvjete od skrušenosti, poniznosti, da je čovjek prisutan dok dovi, odsutan, razmišlja o 10. stvari, dovi i slično tome. To neće biti, znači, tek tako prihvaćeno. Da bude iskren u svojoj dovi, da dovi u vremenima kada se dova prima, doćemo do toga, i da donosi salavat na poslanika, sallallahu alejhi we sellem. Došlo je jednom hadisu, Šehal Bani ga je prihvatio, da dova neće biti primljena dok se ne donese salavat na poslanika, sallallahu alejhi we sellem. Pa, kada se dova čini, donese salavat na poslanika, to je dedeba dove. Dedeba dove je, znači, da se donese salavat na poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem.